BalconyTV. Bok ljudi, dobrodošli na BalconyTV iz Zagreb. Ja sam Jako, nalazimo se na prekrasnom balkonu malog placa na Tauna. S nama je danas Maja Posavec. Bok, Maja. Bok. I osvirat ćeš nam opet ja tu. Hop, tap, tap. Šta pa što nam svirao? Bog svemir. Bog svemir. Pa, Bog svemir, Bog Maja, idemo svirati. Jednom davno, dok u svemiru još nije bilo mnogo zvijezda, Bog svemir odlučio je potražiti čovjeka koji će mu pomoći nastaniti njegovo kraljevstvo. Dugo, dugo na zemlji nije bilo mladića i djevojke koji bi se usudili čuti njegov zov, pa makar u tišini, pa makar u snu. A onda se rodio dječak koji nije ništa znao, koji ništa nije slutio, koji nikada nije plakao, koji se nikada nije smijao. I baš njemu odlučio se obratiti Bog svemir. Tko je on koji krene i kad padne, on se digne i ide dalje, to ne boli. Tko je on koji ne vidi i ne zna, da ispod srca čuva jednu tajnu. Spava, čuje svemir kako zove. I kao dijete mu se odaziva. I probudi se sa žudnjom u visine, ima cilj da osvoji planinu. I krene on i osvoji planinu, al mali trn mu se zabije u petu. Dok spava, taj trn mu plovi tijelom. Do srca i tu se zabada. I probudi se i krenuo bi dalje, al snažna boli srca ga spriječi. Cijelo tijelo ga boli. I dugo, dugo sve to traje. I pita se kuda sada, kako dalje. Odjednom čuje trni srca se javlja. Ja sam iz grma onih ruža, koje si bez srca gazio. On se zamisli i stane, i suze mu poteku od tuge. I jedna suza baš na prsa, i otopi se bodlja malog trna. On se zakašlje, i tako trn izađe. I trn se u zvijezdu pretvori. I povede zvijezda mladića, ravnog Bogu svemiru, u odaje. Kontemplativna tišina, par sekundi ovoga nakon... To je bio kraj. To je bio kraj. Nakon ovoga dosta grandiozne, zapravo storytelling neke vrste, da, pjevanja. To je zapravo prvi dio trilogije koja se zove Bajka. Jer sam se ja bavila malo bajkama, to me jako zanima. I onda sam slučajno napisala pjesmu koja je, onak, ima taj jedan storytelling. I onda sam zapravo skužila da to nije kraj, da bajka mora imati još
barem dva dijela, odnosno ta dva dijela, i onda je ovo je prvi dio. To je prvi dio, znači bit će tri pjesme, da, to će biti neka mala ovoga... To će biti jedna cjelina. Jedna cjelina. Da. Jedna cjelina koja će izaći u nekom obliku. Da, i... nadam se da će izaći u video obliku. U video obliku? Da, zato što spremam kao, spremam mo, jedan kao video oblik te bajkovite trilogije. To zovemo konvergencija medija, video, audio. Prvi put čujem tu riječ, ali dobro, to je to. Zvuči pametno, ako ništa drugo. Of course. Dobro, znači to je tvoj neki mali, sad moram baciti ovaj kao pan, detura, detura. Molim? Ne, ne. To je jedan moj mali ovaj izlet u nešto što ja radim sama. Nešto ti radiš sam. Da. Dobro, to je kako se zove, znači bajke su projekt neki, to će biti te tri pjesme ili misliš možda to taj video spektakl malo proširiti dalje, da praviti neki ovoga baš storytelling album, konceptualni? Pa to... za sad je ovo neka, ovo je sad isto ideja neka na početku, pa voljela bi raditi nešto u tom smislu, u tom smjeru. Ali ne znam, sad ne želim si zadavati ovaj prevelike ciljeve, malo po malo. Korak po korak. Da, korak po korak. Korak do oca svemira. Yes. Okay. Hvala ti Maja što si nam došla danas. Hvala, što bilo je lijepo te slušati tvoje priče u glazbenom obliku. Uskoro se nadam da ćemo ih gledati u vizualnom, da, video obliku. Vidjet ćemo video. I ništa, to je bilo to od nas. Pozdravi ljude, bok ljudi. I vidimo adio. Se, adio. I vidimo se sljedeći. Bye. BalconyTV.